Poštovani gledatelji Mreže TV, lijepi vam pozdrav, dobrodošli u naš program, odnosno u našu specijaliziranu emisiju posvećenu predstojećim lokalnim izborima. Zadovoljstvo mi je pozdraviti moga današnjega gosta i nezavisnog kandidata za župana Sisačko-moslavačke županije, gospodina Danijela Berdajsa. Gospodine Berdajs, lijepi vam pozdravi, dobro nam došli. Lijep pozdrav i vama i svima koji nas sada gledaju. Za početak, može li ovako jedno pitanje, u prosincu prošle godine odlučili ste se uključiti u utrku za župana Sisačko-moslavačke županije. Kako je došlo do te vaše odluke? Pa zapravo, moja odluka, kao što ste i sami rekli, dogodila se prije samog potresa. Inicijator su bili svi događaji koji su se događali u Sisačko-moslavačkoj županiji, od kojekakvih korona partija i zapravo svih onih problema koji su u ovoj pandemiji zadesili Sisačku bolnicu i Sisačko-moslavačku županiju. No zapravo, ja bih rekao da Sisačko-moslavačka županija kao takva zapravo već zadnjih 25 godina životari i naši životi u Sisačko-moslavačkoj županiji su na čekanju. Mi tamo stalno zapravo čekamo da se netko od odgovornih sjeti da mi uopće postojimo na karti Republike Hrvatske. Uz to, Sisačko-moslavačka županija poznata je kao najgora županija, najlošija županija, najzapuštenija županija. Ja sam jednostavno odlučio pokušati to sve najgore što je vezano u Sisačko-moslavačku županiju pretvoriti u ono najbolje. Isto tako, ako pratite tekstove koji su vezani uz hrvatsku politiku i hrvatske političare, onda je vidljivo da se uvijek nekako uz taj posao veže korupcija, nemoral, lopovluk. Ja sam odlučio pokazati da može biti političar s moralom, da se uz političara ne moraju vezati nikakve afere, niti nikakvi korumpirani procesi i da konačno politika može služiti u svrhu običnog malog čovjeka. Kako je došlo do vaše suradnje sa SDP-om? Naime, kao kandidat za župana izlazite kao nezavisni. Međutim, ako tako možemo reći, iza vas zapravo stoji SDP i još neke stranke koje ćemo kasnije predstaviti. Kako je za početak došlo do suradnje sa SDP-om? Pa dakle, ja vam sada u vrijeme ove kampanje puno hodam po terenu, obilazim mjesta u Sisačko-moslavačkoj županiji i vidljivo je dakle da mnogi naši sugrađani nisu informirani što je zapravo politika, kako lokalna, a da ne kažem i državna politika funkcioniraju. Jednostavno, svatko tko želi nešto pokušati i napraviti u politici, kroz politiku pomoći svome kraju, svojoj zajednici, bez stranačke podrške, to jednostavno u Hrvatskoj nije moguće. Ja kada sam se odlučio, onda sam jednostavno potražio partnere koji bi mi pomogli upravo u tim mojim nakanama i u mojoj namjeri da se politički aktiviram. SDP je pronašao iste interese kao i ja u programima, u razmišljanjima i u onome što zapravo treba popraviti u Sisačko-moslavačkoj županiji. Vrlo brzo i jednostavno smo se dogovorili i tako je nastala podrška SDP-a mojoj nezavisnoj kandidaturi. Možemo li dakle reći da su vaši svjetonazori slični onim svjetonazorima SDP-a? Je, to je upravo tako. Što se tiče mog političkog iskustva, imam ga nešto, upravo sa te lijeve strane, jer sam koje 3 godine proveo u stranci ORAH. Tamo sam i koji godinu i pol bio glasnogovornik cijele stranke. Dakle, jasno je i oni koji prate moju kampanju vidjet će da je moj zaštitni simbol jedno srce koje je pola crveno, a pola zeleno, dakle jedna ljubav, jedna lijeva strana i naravno zelena koja dolazi sa tog mog spektra djelovanja u ORAH-u, jer upravo ta zelena priča je izuzetno bitna ne samo za Sisačko-moslavačku županiju, nego i za cijelu Republiku Hrvatsku, a bojim se da u tome jako kaskamo. Osim SDP-a, koje još stranke iskazuju potporu vama za vašu kandidaturu uoči izbora? Pa zapravo kad kažemo da sam ja nezavisni kandidat, to znači da ja nisam član niti jedne stranke, ali kao što ste rekli, odnosno kao što smo spomenuli, podržavam SDP. Tu je Centar Dalije Orešković, tu je ORAH, zelena alternativa, dakle ORAH, i tu je HDRS.
To su dakle stranke koje vas podržavaju. Laburisti. Laburisti također, dakle, eto da, nekoga ne bi zaboravili. Prošli smo dakle malo na početku emisije, dakle kako ste se odlučili kandidirati za župana, vaš politički put do sada. Prebacimo se malo na situaciju u Sisačko-moslavačkoj županiji. Sami ste to malo prije rekli, županija među najvećima u Hrvatskoj što se tiče površinom. Vjerujem da smatrate da županija ima itekako puno kapaciteta, ali kako je vaše mišljenje o trenutnoj situaciji u Sisačko-moslavačkoj županiji? Pa kao što sam rekao, mi u Sisačko-moslavačkoj županiji čekamo još od Domovinskog rata zapravo da nas se neko sjeti. Tada su nam obećavali novi početak i borbu bez kompromisa za Sisačko-moslavačku županiju. Evidentno je da se to nije dogodilo. Svi znamo da je evo, Republika Hrvatska zapravo među zadnjim zemljama u Europskoj uniji. Sisačko-moslavačka županija među zadnjim je županijama u Sisačko-moslavačkoj županiji. Dakle, svi potencijali od poljoprivrede, turizma, pa u konačnici i taj promet autocesta koji još uvijek nismo dobili, a trebali bi ju dobiti ne samo do Siska, već i do Petrinje, pa onda i do Bosne i Hercegovine, sigurno bi puno pripomogla kraju Sisačko-moslavačke županije. Jesam li možda malo grub ako na neki način kažem, ne želim naravno tu nikoga uvrijediti, niti mislim nešto loše, ali da je zapravo taj kraj pomalo i slijepo crijevo Hrvatske što se tiče prometne infrastrukture. Upravo to. Pa gledajte, 30 godina mi znamo tko većinom vodi Republiku Hrvatsku. Takva situacija je u Sisačko-moslavačkoj županiji. Dakle, svi oni koji kroz te godine nisu ništa napravili, mislim da više ne bi trebali imati šansu. Što se tiče vođenja Sisačko-moslavačke županije, jesmo, slijepo smo crijevo i zapravo je ta autocesta ključna da bi se na neki način revitalizirao kraj Sisačko-moslavačke županije. No, o toj autocesti mi slušamo već godinama, još se Sanader slikao sa bagerima, pa i premijer Plenković prije jedno 3 godine, čini mi se, na zadnjoj sjednici vlade koja je bila u Sisku, je krenuo sa radovima koji se nisu dogodili, pa se onda opet sjetio te autoceste u vrijeme potresa. Sada su to nekima bila predizborna obećanja, ali svjedoci smo da ta obećanja nisu preživjela niti ove lokalne izbore, jer od te ceste nema ništa. Ono što je zapravo interesantno je to da nama, ako smo mislili uopće graditi cestu samo do Siska, nama nije potrebna autocesta, jer i autocesta košta za stanovnike Siska koji dosta svakodnevno putuju ka Zagrebu i Zagreba u Sisak, bila bi dovoljna jedna brza cesta. Nama treba autocesta do Petrinje, kako je planirano u projektu, treba nam novi Odranski most, treba nam pristupna cesta. I preko Kupe, naravno. Tako je. I treba nam cesta do Bosne i Hercegovine da bismo oporavili taj kraj. Što se tiče dakle same Sisačko-moslavačke županije, kao što smo rekli, površinom je zaista velika i mogli bismo je podijeliti na nekoliko zapravo dijelova. Vjerujem da potencijala ima, bilo po pitanju industrije, bilo po pitanju poljoprivrede, bilo po pitanju turizma i još nekih grana također gospodarstva. Pa je, imamo mi prekrasnu Posavinu, imamo Moslavinu, imamo Sisak kao središte zapravo Sisačko-moslavačke županije, imamo Baniju. Dakle, mi sada imamo 2 dijela Sisačko-moslavačke županije, dakle jedan dio koji je nastradao u tom katastrofalnom potresu 29. prosinca i onaj dio koji nije nastradao i koji je samim time u boljoj poziciji jer ne zahtjeva tu veliku obnovu. Više Moslavački kraj, tako je da, hvala Bogu da on nije zahvaćen tim potresom i tamo nemamo problema sa obnovom. Dakle, tamo treba ulagati u poljoprivredu, treba ulagati u školstvo, treba isto tako popraviti prometnice koje su zapuštene diljem Sisačko-moslavačke županije. Trebamo razmišljati o umirovljenicima, o domovima za umirovljenike, u Kutini možda palijativna skrb, puno ima posla i na tom dijelu. Kada već spominjem turizam, od malo prije Topusko također vjerujem da ima i velikih potencijala. Eto, ako se sjećam iz povijesti, Ban Jelačić se nekada znao liječiti također u Topuskom. Toplice su na neki način obnovljene, ali potencijala tu također ima jako puno. Pa gledajte, to je nevjerojatno da mi imamo jedno Topusko, da imamo takve izvore termalne vode koje treba
zapravo hladiti, jer obično se dogrijavaju i da taj kapacitet topuskog nije iskorišten do danas. Nevjerojatno je da mi odlazimo u Krapinske Toplice, u Čatež, da bismo se spuštali niz tobogane ili se brčkali u vodi pored jednog topuskog. Nevjerojatno je da u Topuskom ljudi ne koriste tu energiju da bi se grijali. Mislim, ja bi se usudio reći, skoro pa cijela Sisačko-moslavačka županija, kada bi to Topusko oživjelo na pravi način kako je trebalo živjeti, davnih dana bi mogla fenomenalno živjeti. E sad dolazimo na onu bolnu točku, vjerujem, koja je još uvijek dosta bolna mnogim stanovnicima Sisačko-moslavačke županije. To je taj nesretni potres 30. prosinca prošle godine, to zaista koji je još, ako tako možemo reći, dodatno i pogoršao stvari u županiji. Je, da. 29. prosinca dogodilo se tih razornih desetak sekundi koji su nas opet vratili desetljeće, ja ću se usuditi reći, unazad. Naime, u Sisačko-moslavačkoj županiji, iako je obećavano da će se dosta toga ulagati, nažalost nije, i sada je taj potres pokazao zapravo samo ono što se i događalo nakon Domovinskog rata, obnova koja nam je uslijedila, da nije napravljena kako treba i da je tu bilo niza propusta, malverzacija, lopovluka i koje kakvih nedopustivih radnji. Potres nam se dogodio i da nije bilo velikog srca Hrvatske, da nije bilo te velike ljubavi prema Sisku, Petrinji, Glini, prema Baniji, pitanje je što bi se s nama događalo u prvih nekoliko tjedana nakon samog potresa, jer svi smo primijetili da zapravo država nije bila spremna na postupanje, jednostavno se nisu našli, i kada sam predstavljao svoju kandidaturu, rekao sam jednostavno da je car gol, da nije imao niti krpicu na sebi. Zahvaljujući tim dobrim ljudima, kojima se zahvaljujemo od srca, mi smo nekako uspjeli preživjeti te najteže dane. Cijela Hrvatska je na neki način priskočila. Cijela Hrvatska, ne samo Hrvatska, nego i mnoštvo zemalja koje nas okružuju i dan danas pomažu, i veliko im hvala na tome. Nažalost, ono što smo očekivali od države, svi tamo koji smo nastradali, mislili smo da će sve to skupa iti puno, puno brže, da će se drugog dana nakon potresa već nešto početi raditi, da će se početi uklanjati ruševine koje su, nažalost, i evo sada 4,5 mjeseca nakon potresa i dalje tamo, i zapravo opasne za nas koji živimo tamo, jer vi nikad ne znate kada će tamo ponovno zatresti, jer trese zapravo svakoga dana, i da li će vam nešto sa krova ili sa žbuke pasti na glavu i, ne daj Bože, vam naštetiti. Dakle, što se tiče potresa i što se tiče Sisačko-moslavačke županije u tom dijelu, ja bih rekao da se ne događa zapravo ništa. Po pitanju obnove, mislite? Po pitanju obnove, tako je, da. Sada prije izbora se počelo nešto rušiti, ali evo, primjerice, ja živim u Petrinji, vi ne znate tamo kada će se što rušiti, kada ćete moći kojom cestom proći, da li ćete moći proći. Uz lošu infrastrukturu koja je u Petrinji prisutna, vi jednostavno morate, dok putujete, uništiti 2-3 puta šajbu, da ne pričamo o gumama, to je katastrofalno. Nemamo srednje škole, nemamo jednostavno tamo, ja volim reći, kupiti gdje niti kaladonti, četkicu za zube. Situacija je užasno teška, i zapravo ono što bi ja izdvojio je upravo ta neizvjesnost koja nas sve najviše muči. Jer vi nemate jednostavno informacije. Kada će početi obnova, ljudi žive u neznanju, znači oni ne znaju koja su njihova prava, što mogu očekivati, kada će se vratiti, da li će se vratiti. Oni koji su živjeli u višestambenim objektima, oni koji prate Zakon o obnovi, znaju da je taj dio potpuno nedorečen. U samom tom zakonu je vidljivo da vi štetu od potresa možete prijaviti do 2030. godine. To su ogromne godine. To su ogromne godine za kakav život u kontejneru. Mislim da je to nedopustivo. Ako sam dobro shvatio, prema vašim riječima, zapravo je potres dodatno ogolio situaciju koja vlada u Sisačko-moslavačkoj županiji. Je, da nije bilo tog potresa, sve te makinacije koje su se dešavale nakon Domovinskog rata možda bi još trajale neko vrijeme, no potres je učinio upravo to da smo opet postali svjesni da smo zadnja rupa nasvirali u ovoj državi.
Ono što vas također želim pitati, na predstavljanju vaše kampanje upotrijebili ste jedan zanimljiv izraz Ground Zero. Mm-hmm. Što ste točno dakle mislili po tim? Pa mislio sam zapravo da se mi u tom trenutku nalazimo u epicentru. Epicentru skoro pa potresa, epicentar potresa je bio nekoliko kilometara od samog središta Petrinje gdje sam ja predstavljao svoju kandidaturu i upravo tim predstavljanjem sam htio još jedanput obratiti pozornost na Petrinju i na stanovnike tog dijela Sisačko-moslavačke županije kojima je potrebna pomoć i koji žele znati što ih očekuje sutra. Kako dakle prema vama obnoviti Sisačko-moslavačku županiju? Pa što se tiče Sisačko-moslavačke županije, jasno je da tu ključnu ulogu ima država i županija kao takva. Naravno, ja kada postanem župan, ono prvo što ću napraviti je uz, naravno, analizu situacije u samoj županiji, pozvati ću sve izabrane načelnike i gradonačelnike i porazgovarati s njima što se može napraviti, naravno, fokusirajući se prvenstveno ili najvećim dijelom na ovaj na područje koje je pogađeno potresom. Tu mora postojati sinergija. Naravno, država je ta koja je kompletnu obnovu preuzela na sebe. Inzistirat ću na tome da se što prije sazna, precizira što to točno znači, da se odrede konkretni smjerovi, kakve će se kuće graditi, što će se dešavati u Sisačko-moslavačkoj županiji po pitanju obnove i koji su rokovi. Isto tako, to jasno nije u nadležnosti županije, ali jedan od mojih prijedloga koje sam spominjao već u nekoliko navrata je to da se ozbiljno treba razmišljati o tome da se taj dio Sisačko-moslavačke županije, ako ne i cijeli, jednostavno rastereti od određenih poreza i da se omogući svima onima koji su voljni proizvoditi u Sisačko-moslavačkoj županiji, da im se omogući da to rade bez ovih svih nameta koji su prisutni na određeni broj godina. Jednostavno treba pogledati primjere iz drugih država koje su to upravo učinile i vidljivo je da sa nekakvom tax-free zonom u razdoblju od 5 godina ta područja, odnosno te regije, pa tako i Sisačko-moslavačka županija mogu postići visoke i zavidne rezultate, što će zasigurno biti onda i kotač koji će pokrenuti cijelu priču. Jer što će vam kuća ako u kućima nemate ljudi? Ako vi nemate tamo srednju školu, ako su uništene osnovne škole, a obnova tih vitalnih objekata za koje je zadužena županija nije još niti započela, što ćemo onda? Evo, sami ste počeli dakle pričati o tome zapravo na neki način o vašem programu. Možete li dakle sada malo, približavamo se laganoj kraju emisije i predstaviti vaš program? Evo, rekli ste što bi bio vaš prvi korak kao župana Sisačko-moslavačke županije. Možete li nam sada reći nešto više malo kompletno o vašem programu? Pa ja zapravo ne želim biti klasičan političar i vidljivo je da svi ti klasični političari papir koriste da bi na njega svašta napisali. A nisam čovjek od formata obećanja ludom radovanje, a i znate onu staru, ko vam puno obećaje, ti malu torbu ponesi. Tako da ja u svojoj kampanji ne nudim niti brda, niti doline i to sam rekao na predstavljanju kandidature. Ne nudite čuda, pardon, ako vas ispravite. Dakle, ja samo nudim suze, rad i znoj, jer to kao je Winston Churchill u svojoj. Tako je, jer to je ono što nas očekuje u Sisačko-moslavačkoj županiji. Ključno je dakle srediti financije Sisačko-moslavačke županije. Isto tako moramo završiti bolnicu. Konačno taj centralni paviljon mora doći do svog samog kraja, a onda jednostavno sva ta decentralizirana sredstva koja iz države dolaze u županiju, a vezana su striktno i za zdravstvo, i za socijalu, za vatrogastvo, i za školstvo, se ne smiju koristiti da bi se dizali koje kakvi krediti i da bi se s tim kreditima pokrivali nečiji neradi ili propusti. Dakle, taj novac mora ići upravo tamo, isključivo tamo gdje je namijenjen. Cijela županija kao takva mora postati dostupna građanima Sisačko-moslavačke županije i mora im postati jednostavno servis gdje oni mogu dobiti pomoć i svaku informaciju koja im je potrebna. I naravno začepiti sve rupe gdje novac curi, jer novac izrazito puno curi i to se više ne smije događati.
To je ono što se mora napraviti odmah, a nakon toga krenuti dakle sa obnovom. Svi vitalni objekti koji su u vlasništvu županije moraju se početi obnavljati, kako dom zdravlja, kako bolnica, kako škole, dakle sve redom. Što se tiče još jednog važnog pitanja u vezi vaše županije, kakvu suradnju očekujete i sa Vladom Republike Hrvatske, da tako kažem, sa Republikom Hrvatskom? Pa odlično. Ja ne mislim da su građani Sisačko-moslavačke županije, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadali, građani drugog ili trećeg reda, tako da mislim da tu apsolutno ne bi smjelo biti nikakvih problema. Da pače, ja razmišljam na način da je bolja solucija kad vi imate u županiji jednu vlast, a u državi drugu vlast, jer onda niste ničiji potrčko i jednostavno možete se puno direktnije i konkretnije boriti za ono što je potrebno vašim građanima, nego kad morate slušati naređenja nekog svog nadređenog šefa. Još jednom se vraćam na ono kada smo govorili o velikom potencijalu Sisačko-moslavačke županije. Kako mislite iskoristiti taj pristup europskim fondovima kako bi se županija, nevezano sada za potres, izgradila i postala puno bogatija, ajmo tako reći, nego što je danas? Pa dakle, evidentno je, nemam dakle precizne podatke, ali evidentno je da Sisačko-moslavačka županija ne stoji financijski dobro, da je jedva i nos iznad vode. Dakle, vidit ćemo što me zapravo čeka kada postanem župan Sisačko-moslavačke županije. Puno je posla ispred nas, dakle, mnoštvo objekata treba obnoviti, a onda novaca neće biti za sve to. Dakle, tu su ključni upravo fondovi Europske unije. Sav kapacitet, svo znanje koje postoji u Sisačko-moslavačkoj županiji mora se fokusirati upravo ka fondovima Europske unije. I razmišljanja sam da ne samo Sisačko-moslavačka županija kao jedinica u Republici Hrvatskoj, nego se Sisačko-moslavačka županija mora povezati i sa ostalim županijama s kojima graniči i tako kao veći teritorij zapravo nastupiti prema Europi i europskim fondovima. Imamo vremena, taman, eto, za još jedno pitanje, odnosno imate sada priliku, ako ju želite iskoristiti, dakle, da se obratite biračima, da ih pozovete da izađu na lokalne izbore. Hvala vam lijepo. Dakle, ja bih samo ljudima koji 16.5. razmišljaju da li izaći ili ne izaći na lokalne izbore poručio da to svakako učine, da svi skupa moramo postati svjesni da 16.5. biramo ono što se događa u našem dvorištu, biramo ono kako će izgledati naše dvorište u sljedećem razdoblju. Mi nemamo samo pravo izaći na izbore, to bi trebala biti i naša obaveza i mislim da je dosta toga da našom zajednicom, ali i Hrvatskom, manjina vječito odlučuje o većini. Dakle, dragi birači, uozbiljite se, izdvojite tih sat vremena i obavezno 16.5. izađite na izbore. Ovime smo došli eto do kraja naše emisije. Gospodine Berdajs, hvala lijepo na gostovanju u našoj emisiji i puno sreće u budućnosti. Hvala vama i lijep pozdrav svim gledateljima. Hvala lijepo također i vama, drage gledateljice i dragi gledatelji Mreže TV, na pozornosti. Bilo je ovo dakle naša još jedna specijalizirana emisija posvećena lokalnim izborima. Ostanite dalje uz programa Mreže TV. Do sljedeće prilike, do sljedećeg susreta. Lijepi pozdrav i doviđenja.